svim ovdje. Ali nije uspjela. To je vjerojatno htjela prebaciti kod sebe doma. Što poštujem, zubom i poštujem, ali to će biti dobro. Zahvaljujem ću da naći. Pa zanima, evo možete reći nešto vezano u 180. obljetnicu turizma u Opatiji i taj radni sastanak što ste imali. Momentalno sa sjajnim perspektivom. Grad kao grad, govorimo o Opatiji, u stvari gubi stanovnike koji se sele na drugi grad. Dakle, nadlaze to Šarijsku i to daje kvalitetu gradu. Sad vidim da su se rješili one benzinske pumpe u centru Opatije koju je Rina koristila u stvari bez jednog ugovora godinama pa se nije htjela maknuti, to je rješeno. Takvi segmenti trećeg svjetskog rata, Ukrajina, ovo sve što se događa. Drago mi je da nema ljudskih žrtava ozbiljnijih, mislim da je samo jedno dijete poginulo, nažalost. I da je šteta ograničena i bilo bi dobro da na tome stane. Ko je napao čije diplomatsko predstavništvo što je vrlo ozbiljan prijestup u međunarodnim odnosima. Kako su se sad ovdje išli u svijet i šta su napravili, bilo bi dobro da sad to stane. Ali to nije naš sukob, to zaista nije naš sukob, kao što je sukob Ukrajine nije naš sukob. I ovo samo pokazuje da su ove zemlje potrebni odgovorni i hladni ljudi, o to nije Plenković i njegovi smiješni nazove ministri koji su nas pokušali uvući u sukob Ukrajine kroz obuku vojnika, dakle, kroz dublje uključivanje u sukob koji nije naš iskustvo, ali iskustvo se stekne kroz državništvo, to nije stekao, pokušava se nekom trećem da opasti. Dakle, nije Ukrajina, posebno Izrael, Iran, to je nešto gdje se mi moramo držati sa strane. Ja ću to raditi, pokazao sam kako se to radi, niću stranu neću zauzimati jer niti nas iko ništa pita, možemo samo navući gnjev i drugih ili trećih na sebe, to nam ne treba. Božinović, koliko ih sve ima, su ljudi koji su digli prvo na vladi ruku za Turudića. Kogod je digao ruku za Turudića, kogod je dopustio da se ta perverzija i travestija pretvori skoro u stvarnost i neprijatelj Hrvatske, to su napravili i u Saboru, oni koji nisu u HDZ-u, a to su napravili u Saboru, prvo je bilo u vladi. Oni koji nisu u HDZ-u, ti još sigurno imaju vremena da razmisle i da shvate da nisu baš napravili najbolju stvar i da to sutra poništi. Zajedno s Josipom Rimac je i digao ruku za Turudića. Po meni i po većini nas u Hrvatskoj, to govorim sa punom svješću i odgovornošću da možda će netko reći da uzurpiramo, ali reći će većinu nas, velike većinu nas, tako nešto normalan čovjek i odgovoran čovjek nema osoba ne može napraviti. Dakle, dići ruku za Turudića, kojeg se sad pokvare da je Plenković lagano taktički, a sutra možda strateški odriče i kaže nevjerojatna laž. Da je to znao ranije, da ga možda ne bi podržao, to je rekao. To nije objava na Facebooku, nije nekakva fantasmagorija, neke provincijske lude. Dakle, čovjek je rekao u zadnja dva dana da je znao ono što je saznao, a saznao ga na vrijeme, da bi se možda ponio drugačije. To je naravno ponizna molba prema onima na koje računam u svom očaju da bi ga sutra mogli spašavati. Ne za odbijenje, samo za pljačku i otimačinu. Je to naprosto tražio i to je morao odraditi. A Hrvatska je što ostane? Na kraju će biti HDZ što ostane.